Tijekom vikenda 5. put zaredom Opatija je domaćin Međunarodnog frizerskog festivala. Naravno, izabran je i najbolji hrvatski frizer. Glamur, poznata lica, prepuna kristalna dvorana hotela Kvarner i frizure nespojive s onim nosivim. Tako je ukratko izgledao sinoćni izbor frizera godine na frizerskom festivalu Hairstyle News 2008. Iako je konkurencija, kaže žiri, bila izrazito jaka, na pobjednički tron stao je jedan od prošlogodišnjih najboljih hrvatskih frizera. Inspiriran sam bio muzikom, ljubavlju, plesom, i to mi je dalo poticaj i u stvari ideju za kako napraviti šta, znači cijeli total look. I evo, vjerovao sam u to, ostvario sam to, mislim da je to Božja volja. Božja volja ili ne, Zanetti kaže kako je kosa njegova najveća životna inspiracija. A inspiracija je uistinu šarolika, barem što se tiče kose u Hrvata. Pratili su se 80. 90. pa sad dakle i nekakve sasvim novi stilovi, tako da zaista ima svega. Hrvatice nose sve što nose i ostale dame u svijetu. Ovogodišnje natjecanje za najfrizera i dvodnevni sajam u Opatiji i ove godine opravdao tradiciju. Već 5. godinu zaredom događaj je to koji okupi najpoznatije imena hrvatske modne i frizerske scene.